Nadamo se da će pjevačice opravdati povjerenje žirija koje ovi glazbenici tek trebaju zaslužiti. Na redu su opet vokali, ali ovaj put uz glazbenu pratnju. Sve nek ti bude, drugi nego, ti samo budi dovoljno daleko. Dobro. Bravo. Izvolite. Goodbye, Ruby Tuesday. Who's gonna hang your name on you? So when you change with every new day, still I'm gonna miss you. Hvala, vidimo se. Izvolite. It's been a long, a long time coming, but I know a change's gonna come, oh yes it will. Još malo pričekaj i vratiš se skupa s ostalima pa ćeš čuti našu odluku. Hvala vam puno. Hvala tebi. Nastavljamo s pjevanjem uz glazbenu pratnju. Ovaj put u zanimljivim kombinacijama. Oni su doslovno glazbeni parovi, jer ih povezuje ljubav, a njih i brak. Dobar dan, Ivana i Siniša. Je, dobar dan. Vi ste još skupa, vas dvoje ste još zajedno. Da. U kosu stavi ružu Mari, jedan svijet kraj šaljerva na. Zar bi mogla ti drugog voljeti? Hvala vam puno. Hvala. Na žiriju je sad da otkrije je li međusobna ljubav i ljubav prema glazbi dovoljna za polufinale. Anes, tvoja mi se izvedba kao i cijelom žiriju dosta svidjela. Nama je to bilo zanimljivije kao izvedba nego u, na audiciji kad smo te gledali. Međutim, procjena je da se nisi dovoljno izdvojio niti pjevanjem, niti sviranjem gitare, da bi prošao dalje u polufinale. Hvala ti puno. Hvala vam. Što se udjelovao. Hvala. Branko, vi ste nas zaista oduševili. Dobili smo jednog drugačijeg Branka, koji je od pjesme od Melanie Safke napravio nešto svoje. Kao da ste bili slobodni i donijeli ste stvarno jednu svoju originalnu interpretaciju. Naša procjena je da je to vaš maksimum i da nam ne možete u polufinalu ponuditi nešto bitno drugačije i kvalitetnije. Mislimo da je ovo vaš vrhunac. Hvala vam puno. Marin. Marine, ti si bio dobar. Međutim, nekako je mišljenje žirija da je to dosta, kako bih rekao, da nije dovoljno u odnosu na pjevače koji su nam već prošli u 40. Hvala ti puno. Hvala. I puno sreće u daljem životu. I sad ostaje ona velika, velika dvojba sa dva para. Velika je bila rasprava unutar žirija što napraviti. Ko je od vas, od ova dva para, ima veće šanse, ko je bio možda kvalitetniji da se iz ove kategorije probije u polufinale. I nakon puno, puno razgovora donijeli smo jednu odluku oko koje smo se složili. A to je da niti jedan par
ne prođe u polufinale. Nastavite i dalje pjevati i naravno nastavite biti zaljubljeni. To je možda najvažnije od svega. Puno vam hvala. Hvala puno. Evo, i pljesak od žirija za vas. Hvala vam puno. Poštovanje.